Kako se bliži datum kotarskih izbora i aktivnosti vezane za kampanju postaju sve vidljivije, Hrvatska demokratska zajednica na jednom mjestu predstavila je nositelje svih lista. Nama su sva mjesta bitna na jednaki način i upravo evo kroz ove naše ljude, naše kandidate predstavljamo cijeli grad Dubrovnik. Nema mjesnog odbora, nema gradskog kotara u kojem se mi nismo kandidirali sa svojim listama i predstavljamo svoj program. Iz HDZ-a su pojasnili važnost ovih izbora, ali i naglasili kako ova stranka se može već smatrati izbornim pobjednikom. Možemo već jasno reći da smo ove izbore već dobili, međutim, bez obzira idemo u sve gradske kotareve i mjesne odbore i promoviramo program i bitnost kotarskih izbora. Zašto su kotarski izbori bitni? To je prvi segment odlučivanja. Kotarski izbori nisu zaobišeni gradsku upravu. Pripreme su počele prije nekoliko mjeseci. Prilikom reorganizacije gradske uprave osigurali smo i poseban odsjek unutar komunalnog odjela, odsjek za mjesnu samoupravu, kroz koju će u budućnosti svi predsjednici, zajedno naravno sa članovima gradskih kotara i mjesnih odbora, donositi svoje vlastite mini proračune. Dakle, mini proračun u svakom mjesnom odboru, mini proračun u svakom gradskom kotaru. Nakon što se izglasaju njihovi mali proračuni, oni će se postati sastavni dio proračuna grada Dubrovnika. To će već sad biti primjer za 2019. godinu. U trku za jedan od najvećih gradskih kotara ulazi jedno svima poznato lice iz Uvale. U Lapadu imamo 4 liste. Znači ima HDZ, ima SDP, ima Nezavisna i lista umirovljenika. Ja mislim da će tu HDZ pobjednik i kad dobijemo izbore, naravno da ćemo raditi za što bolji Lapad, da ga uredimo, sredimo, da bude još dosta bolji nego što je sada. Gdje se radi, uvijek ima zamjerki sa čistoćom, sa javnom rasvjetom, sa nekim sporednim ulicama, tako da ćemo na tome raditi. Ono, komunalni problemi Lapada, na tome ćemo dosta raditi. Iako po broju stanovnika malen, gradski kotar grad je iznimno važan u ovoj administraciji. Svi znamo da grad Dubrovnik ne samo onaj, da je ljeti onaj preokupiran turistima izletnicima s kruzer, nego tu se održavaju i sve veće manifestacije tijekom godine, recimo Festa Svetog Vlaha, Zimski festival, otvaranje ljetnih igara i ta infrastruktura u gradu, ona je onaj previše iskorištena. Znači, previše se robo, znači trebalo je obnavljati, odnosno čak i poboljšavati infrastrukturu za sve građane grada Dubrovnika. Održavanje te infrastrukture, zatim rješavanje pitanja parkinga koje je goruće pitanje, odnosno noća mora svih naših građana, zatim opskrbu grada, poslije toga uređenje posata, ribarnice, uređenje svih ploča na Stradunu i popriječenim ulicama, znači svih onih pitanja koji su važni za grad Dubrovnik. Podsjetimo, kotarski izbori održavaju se 22. travnja.